Britanski vojni izvori navode da se sredinom svibnja 1945. kroz Sloveniju povlačilo oko 700.000 ljudi, od toga 200.000 vojnika i pola milijuna civilnog pučanstva, u najvećem broju Hrvata. Očekivali su utočište u savezničkih britanskih snaga koje su tih dana zaposjele jugoistočnu austrijsku pokrajinu Korušku. Zbog toga su se i u najvećem broju okupili na Lojbaškom polju pred Bleiburgom u samu austrijsko-slovensku granicu. Većina hrvatskih izbjeglica bila je zarobljena još na slovenskom teritoriju, u Trokutu, Celje, Slovenj, Gradec, Dravograd. Manji dio uspio se probiti do Austrije. Britanci ih nisu zaštitili, već su ih odlučili izručiti na milost i nemilost ratnim neprijateljima. The British general knew perfectly well what was going to happen, and indeed in the war diaries the ordinary officers and the ordinary men often expressed horror, but they guessed what was going to happen. And Harold Macmillan, the British minister, who on the 13th of May told the general to send them all back, he said, "We're sending them to slavery, torture and probably death." Vraćanje zarobljenika od engleskih trupa iz Austrije počelo je 17. maja i do 24. bili su vraćeni svi Hrvati. Između 24. i 27. vraćeni su Srbi i Crnogorci i kraje maja, u posljednjim danima maja, vraćeni su i slovenački domobranci. Tito je došao u Ljubljanu kraje maja i 26. održao govor sa balkona Univerziteta u Ljubljani. Što se tiče ovih izdajica kojih je bilo svakom narodu među svim ljudima, to je sada stvar prošlosti. Ruka pravde, osvetnička ruka naroda već je stigla većinu. Samo manjina izdajica uspjela je pobjeći i staviti se pod inozemno zaštitničko krilo. Ta manjina nikada više neće zuriti u naše lijepe planine, naša cvjetna polja. Ako se to i dogodi, trajat će samo kratko vrijeme. To su riječi bile kazane dan ili dva kasnije, kad je većina Hrvata, koji su bili vraćeni ispred Bleiburga do Maribora, već bila poubijana u protitenkovskim rovovima kod Maribora. Sada znamo da samo u jednom dijelu protitenkovskog jarka u Teznom leži oko 15.000 Hrvata. Ta zbivanja poznata su u hrvatskoj povijesti pod nazivom Bleiburška tragedija, po obližnjem gradiću Bleiburgu, gdje je započela, ili križni put hrvatskog naroda 1945. po kolonama smrti, koje su upućivane prema rumunjskoj granici, bugarskoj, prema makedonskoj granici, pa čak sve do Soluna u Grčkoj. U mnogim kućama se o tome desetljećima tiho govorilo, s tim se živjelo i to je svakako dio identiteta velikog dijela hrvatskog naroda. Oko 40.000 hrvatskih izbjeglica uspjelo je izbjeći izručenje. Uglavnom su se smjestili u zoni britanske okupacijske uprave u Južnoj Austriji, najvećim dijelom u lageru za izbjeglice u Klagenfurtu. Među preživjelim hrvatskim izbjeglicama, tada i razoružanim vojnicima koji su bili po logorima, uglavnom u britanskoj okupacijonoj zoni u Austriji, proširile su se vijesti zapravo što se događa sa onima koji su bili izručeni Jugoslaviji. Kada se doznalo za masovne partizanske pokolje, počeli su priređivati mise zadušnice za pobijene sunarodnjake u improviziranim crkvicama. Međutim, britanske okupacijske vlasti strogo su im ograničile kretanje s posebnom zabranom odlaska na Bleiburško polje. 45. godine, kasno u jesen, sam došao u lager, tu su bili samo Hrvati. Tu sam odmah našao Martinovića, Nikicu, i u istu sam sobu i ja dobio. Tu je 18 nas bilo
u sobi. Neko vrijeme bili smo zajedno, počelo se u lageru razgovarati o Blajburgu. On je bio skoro najglavniji koji je to poticao uvijek za Blajburg, da odemo probati posjetiti Blajburg. Ali mogućnost je bila da smo samo smjeli 10 km ići od lagera. Početkom svibnja 1947. zaključeno je da je potrebno ustanoviti komemoraciju koja će trajno podsjećati na blajburšku tragediju, a ona bi se održavala u improviziranoj crkvi u izbjegličkom lageru, sve dok se ne bude smjelo ići na Blajburg. Urednik lagerskog glasila Plamen, Dragutin Zudenigo, predložio je da se, dok se ne steknu uvjeti za to, organizira nogometna utakmica s mjesnim klubom u Blajburgu. Plan se ostvario tek za Sve svete 1951. godine. Ja nisam htio nići prvo. Austrijanac koji je igrao nogomet, isto došao je po mene i kazao je Mikru ti je nazvao i nazvali su da moram doći u utakmicu, se sigurno igra. I onda sam i ja otišao taj prvi put. Tog dana nakon odigrane utakmice, trojica mladih hrvatskih izbjeglica, Ante Mikrut, Nikica Martinović i Ante Vranjković, obišli su obližnje groblje u Unterleubahu kod Blajburga i položili vijenac uz vojnički grob, u kojem su se nalazili i posmrtni ostaci ubijenih hrvatskih zarobljenika. Šestorica drugih, Mirko Karačić, Josip Đakić, Petar Hrstić, Ante Mačinković, Ante Samovojska i Halil Delić, otišli su do samoga Blajburškog polja, gdje su od ostavljenog oružja načinili križ, položili cvijeće i zapalili svijeće. Onda smo obećali da ćemo mi svake godine dolaziti i mi smo i dolazili svake godine. Sljedeće je 1952. godine, također za blagdan svih svetih, nekoliko desetaka hrvatskih